uhititi, transferirati. Punih 5 godina nakon sramotnog lova i uhićenja legendarnog ratnog zapovjednika Ante Gotovine, on i još dvojica uznika Ivan Čermak i Mladen Markač iščekuju presudu Haškog tribunala. Tužitelj za Gotovinu traži 27, za Čermaka 23, a za Markača 17 godina zatvora, dok se obrana nada oslobađajućim presudama. Istu nadu dijele i hrvatski branitelji, koji su generale beskompromisno slijedili u ratu, a uz njih su i u ovim nimalo lakim životnim trenucima. Mi nikada nismo dvojili u njihovu nevinost i mi očekujemo da će biti oslobađajuća presuda. Sve drugo, ako bi bilo, ne bi bilo dobro. Uz generale i ovaj puta čvrsto stala Katolička crkva. Prema mišljenju Komisije Hrvatske biskupske konferencije Justicia et Pax, svi bi katolici u Hrvatskoj sljedeća 3 petka trebali postiti i moliti se da Gotovina, Čermak i Markač dobiju pravednu presudu. U svakom slučaju biskupi su poslali jednu humanu jednu poruku i sigurno da ću se moliti za pravednu presudu hrvatskim generalima. General Gotovina, to je poznat, on je veliki vjernik i veliki katolik i sigurno da je tako nešto humano i poziv na post za pravednu presudu humana jedna stvar koju bi trebali svi podržati. S pozivom vjernicima Komisije Justicia et Pax nije se složio bivši predsjednik Stjepan Mesić, koji se žestoko obrušio na Kaptol, prejudicirajući tako da bi presuda mogla biti osuđujuća i da su hrvatski generali zapravo ratni zločinci. Odgovor branitelja Mesiću nije trebalo dugo čekati. Pa Stipe Mesić je uvijek napadao sve ono što je hrvatsko, tako i sada biskupe i crkvu. U ovog trenutka crkva je vertikala u Hrvatskoj državi, narod ju sluša i prema tome nije to slučajno. Rogić, inače bliski prijatelj generala Ante Gotovine i dugogodišnji suradnik njegova obrambena tima, Mesiću zamjera i to što je Haag opskrbljivao dokumentima kojima je kasnije manipuliralo tužiteljstvo. Kamione su vozili iz Mesićevog ureda i u tom smislu da mislim da bi trebalo napraviti kaznenu prijavu. Velim, pozivam ljude, pravnike, oni koji se razumiju u pravo i pravdu, da se Mesića osudi zbog veleizdaje. U iščekivanju presude trojici generala u Pakoštanima, rodnom mjestu generala Gotovine, pokret Stop progonu hrvatskih branitelja tjedan dana prije izricanja presude 8. travnja organizira okupljanje njegovih prijatelja i suboraca. A na Trgu kralja Tomislava zapjevat će i Niko Bete, autor poznate skladbe posvećene generalu Gotovini Ante Ante. Isti braniteljski pokret 15. travnja na Zagrebačkom trgu Bana Josipa Jelačića organizira izravno televizijsko praćenje i izricanja presude, koju će u sudnici 1 Haškog tribunala točno u 11 sati objaviti predsjednik sudskog vijeća Alfonso Ri. Pojedinci su najavili i prosvjedni skup na glavnom Zagrebačkom trgu dan nakon izricanja presude. Međutim, od takvog se okupljanja ogradio sam Gotovina, smatrajući da za prosvjede nema potrebe. Gotovina se kao i obično oglasio preko odvjetnika Luke Mišetića, a njegova je stajališta potvrdila supruga Dunja, koja se jučer vratila iz Haaga, a za tebe Bujicu i Mladen Rogić. Pa ja mislim da ne bi trebao više govoriti o tome. Jučer su rekli Antin odvjetnik Luka Mišetić i Željko Dilber, rekli su u tom procesu sve, pa nema potrebe više da ja o tome bilo što govorim. Ja ću se ponašati u skladu s onima što su oni rekli, jer sam 10 godina s tim ljudima i sve drugo što bi radio mislim da ne bi bilo korektno i bilo bi protiv volje generala Gotovine. S Rogićem se slažu i u Hrvatskoj stranci prava, koja je logistički pomogla velike demonstracije na Trgu Bana Josipa Jelačića uoči oslobađanja Tihomira Purde iz zeničkog pritvora. Počasni predsjednik stranke Anto Đapić izjavio je kako se nada oslobođenju trojice generala, a bude li presuda osuđujuća, riječ je tek o prvostupanjskoj odluci suda, pa vremena za prosvjede ima dovoljno i oni trebaju biti organizirani isključivo u dogovoru i uz odobrenje Ante Gotovine.